Glava 57. Pravednik mre i niko ne mari. I pobožni se ljudi uzimaju i niko se ne sjeća da se pred zlo uzima pravednik. Dolazi u mir i počiva na postelji svojoj kogod hodi pravim putem. A vi, sinovi vračarini, rode bludnički koji bludničite, pristupite ovamo. Kim se rugate? Na koga razvaljujete usta i plazite jezik? Nijeste li sinovi prestupnički, sjeme lažno, koji se upaljujete za lugovima pod svakim zelenim drvetom, koljete sinove svoje u potocima pod vrletima kamenim? Dio ti je među glatkim kamenjem potočnim. To je tvoj dio. Njemu ljevaš naljev svoj, prinosiš dar. Tim li ću se umiriti? Na gori visokoj i uzvišenoj mečeš postelju svoju i ona mu izlaziš da prinese žrtvu. I iza vrata i iza dovrataka mečeš spomen svoj. Odstupivši od mene otkrivaš se i izašavši gore širiš odar svoj, ugovaraš s njima, mila ti je postelja njihova gdje ugledaš mjesto. Ideš k caru s uljem, s mnogim mirisima svojim, šalješ poslanike svoje daleko i ponižuješ se do groba. Od daljnjega puta svoga umorna ne kažeš za ludu. Nalaziš život ruci svojoj, zato ne usustaješ. I od koga si se uplašila i koga si se pobojala, te si slagala i njesi se mene opominjala niti si marila? Što ja mučah odavna, zato li me se ne bojiš? Ja ću objaviti tvoju pravdu i tvoja djela, ali ti neće pomoći. Kad staneš vikati, neka te izbave oni koje si sabrala, ali će ih sve vjetar odnijeti i uzeće ih taština. Ako se ume uzda, naslijedit će zemlju i dobit će svetu goru moju. I reći će se, poravnite, pripravite put, uklonite smetnje s puta naroda mojega. Jer ovako govori visoki i uzvišeni koji živi u vječnosti, kojemu ime sveti. Na visini i u svetinji stanujem i s onim koje skrušena srca i smjerna duha, oživljavajući duh smjernih i oživljujući srce skrušenih. Jer se neću jednako preti, niti ću se dovijeka gnjeviti, jer bi iščeznuo predamnom duh i duše koje sam stvorio. Za bezakonje lakomosti njegove razgnjevih se i udarih ga, sakrih se i razgnjevih se, jer odmetnuvši se, otide putem srca svojega. Vidim putove njegove, ali ću ga iscijeliti. Vodit ću ga i da ću opet utjehu njemu i njegovim koji tuže. Ja stvaram plod usnama, mir onomu koje je daleko i koje je blizu, veli Gospod, i iscijelit ću ga. A bezbožnici su kao more uskolebano koje se ne može umiriti i voda njegova izmeće nečistotu i blato. Nema mira bezbožnicima, veli Bog moj.